Jesmo li razgovarali o vremenu nakon? O trenucima kada smo postajali ono što nismo? Jesmo li ikada razjasnili gdje smo, mislili o mostu prljavog i klimavog rukohvata kojim smo prolazili, kojeg je milijun prstiju dotaklo? O trenutku koji nam visi oko vrata, o trenutku zbog kojeg čuvamo darovano staklo? Sjećaš ga se, zar ne? Od tada nikada od prašine nije obrisano, a ipak je bistro i kroz njega se vidi sve. Nekada ćemo ponovno proći tim istim mostom. Nesvjesno zastati gledajući za sebe, zgazit ćemo krhotine godina. Tu ćeš prestići starijeg gospodina kojemu je mladost pojela daljina i kojemu je iz tijela istrgnuta svježina. Zaboravio sam ti ispričati priču o dvijema pticama, o tuđim smokvama. Zaboravio sam te lagati o istini, o godinama koje se iskradaju i bježe, o brodu na pučini za koje me ništa ne veže, a ipak me dira dok u daljini tuli glumeći da svira. Jesmo li razgovarali lažući od budućnosti, o zatvoru bez ključeva i ćelija, o dlanovima koje smo dali na čitanje, očekujući od nekud na njima novo svitanje, o poricanoj ljubavi kojom smo druge u očaj slali, a nismo to znali? Jesmo li razgovarali o drugima koji su nas preko koljena kao kruh lomili i raskomadane međusobno dijelili kako bi sebe nahranili? Jesmo li uopće razgovarali?